Meni osobno ne treba ništa. Ja bi mogla ugodno, da kažem, živjeti na plodovima svog rada. Ostvarila sam se i privatno i profesionalno, ali ja želim vidjeti bolju Hrvatsku u kojoj želim da živi hrvatski narod, buduća djeca, buduće generacije. Ja nisam zadovoljna situacijom kako Hrvatska iznutra izgleda i kakav je čak i njezin ugled na međunarodnom planu. Što je ipak bilo presudno uz ovo što se naravno naveli, da budete kandidatkinja ispred nove stranke Dom i nacionalno okupljanje. I to nakon rašomona u Domovinskom pokretu. Stranka Dom i nacionalno okupljanje je nastala u biti, rekla bi, iz jedne intelektualne i domoljubne elite koja se odvojila od Domovinskog pokreta nakon što su Domovinski pokret, da tako kažem, zauzeli nekompetentni i snishodljivi ljudi koji su se dali uvući u sve manipulacije vladajuće elite HDZ-a nakon parlamentarnih izbora. Rezultat koji je Domovinski pokret požnjeo na tim parlamentarnim izborima jednim velikim dijelom je zasluga upravo grupe koja se odvojila u novu stranku Dom i nacionalno. A bi li manja šteta bila, barem evo za birače, ako ne ništa, da sad ne govorimo o Hrvatskoj, da to ne bude onako kliše, puna usta su nam moralni politike, političara. Činjenica je da je Domovinski pokret dobio, pa možemo reći iznenađujuću, pa u krajnjoj liniji nezapamćenju potporu, a sad je došlo do čega je došlo. Je li se to moglo ranije izbjeći? Pa u krajnjoj liniji da se već i ranije odvojila ta elita, kako vi kažete, od ostatka Domovinskog pokreta. Mi u Domovinskom pokretu sve do trenutka kada su se počeli ostvarivati pregovori za ulazak u sastav nove vlade, nismo mogli znati da ćemo biti tako izigrani i da će vladajuća garnitura ili oni ljudi koji su ušli u sastav te nove vlade izigrati sve svoje stavove koje su do tada zastupali. Recimo samo kada su oni počeli govoriti da se zauzimaju za politiku kontinuiteta. Dakle, oni su ušli u HDZ kakav je vladao do tada, s njim su se stopili, pa to je nešto protiv čega smo se mi 4 godine borili i na čemu smo u krajnjoj liniji dobili preko 200.000 glasova naših birača. Da, u nekoliko osnovnih crta na čemu će se temeljiti vaš program? Mislite li, po meni je ovo jedno ključno pitanje za ove izbore, da bazen desno-konzervativnih birača je već pretjesan za sve kandidate? Matematički na tome će zasigurno, a vjerujem da će se vi složiti, profitirati zapravo aktualni predsjednik. Teme koje ja zastupam i kojima se ja kao predsjednički kandidat predstavljam hrvatskom građanstvu, hrvatskim građanima i Hrvatima, bazira se na prije svega ugledu, odnosno ponovnoj uspostavi punog ugleda Republike Hrvatske i u domovini, ali i u svijetu. To znači jačoj izgradnji suvereniteta koji je na vrlo niskim granama sada, na bilo koji način da pogledate. Ja bi se zauzimala također za jačanje vojske. Mi smo već u Hrvatskoj donijeli odluku o tome da se kreće sa vojnim rokom. Ja osobno bi se zauzimala da on traje i dulje, barem 4 mjeseca i da bude dobrovoljan i za pripadnice ženskog roda, ročnice, ali bi se također zalagala za jačanje profesionalne vojske. Mislim da je to jako važno. A to znači onda više izdvajanja na račun BDP-a? Više izdvajanja za vojsku. Mislite da proračun to može izdržati? Mislim da to proračun može izdržati s obzirom da se troši na različite druge stvari. Ja bi se brinula o daleko puno više o Hrvatima izvan Republike Hrvatske i radila bi na planu diplomatskom kroz naša predstavništva da se omogući hrvatski jedan duh, da se omogući bolje gospodarske veze sa drugim državama, ono sve što hrvatska diplomacija mora raditi. To su stvari koje spadaju direktno pod ovlasti predsjednika i ja bi to radila zdušno. A povrh toga bi se bavila temama
zato da se na njih vrati fokus koji ovog časa u Hrvatskoj nedostaje, a to su demografske teme. Pa imamo ministarstvo demografije. Da, ali koje mjere to ministarstvo provodi? Tamo su savjetnici stvarno ljudi renomirani, od imena i prezimena da ih sad ne nabrajamo. Jesu, ali od gospodina Tade Jurića, gospodina Šterca i da ne idem dalje. Svaka čast, ali dok vi ne dobijete sredstva za provođenje mjera, to je sve mrtvo slovo na papiru. Onda imate gospodarske teme i ono što je meni jako važno, a to je borba protiv rodne ideologije. To su teme od interesa koje bi ja obrađivala. Što bi bilo po vama presudno da netko je to blizak spomenutim politikama, o čemu ste evo sada i vi u nekoliko, što se kaže, osnovnih smjernica govorili, glasa za vas u odnosu na ostale kandidate? Ukratko, doktor Primorac, bez obzira na sve, koliko god njegova kampanja bila prihvatljiva, uspješna, neuspješna, naravno to sve čitamo i gledamo i analiziramo u medijima svakodnevno, on ipak ima jaku iza sebe HDZ-u mašineriju. Selak Raspudić kao i gospođa Kekin imaju vidljivost za razliku od vas i drugih kandidata. U krajnjoj liniji oni su u Saboru svaki dan i pred kamerama i pred mikrofonima. Dragan Primorac je jedan, rekla bi, jako opasan kandidat. On se prije koji dan usudio pozvati hrvatske generale da otkažu poslušnost vrhovnom zapovjedniku. Pa makar taj vrhovni zapovjednik bio i Zoran Milanović, ja mislim da je to jedna situacija bez presedana. Dragan Primorac, uza sve što ste nabrojali, također kao i mi svi drugi, još uopće nije niti službeno niti predsjednički kandidat. On poziva vojni vrh na neposluh. Njemu su danas odgovorili i generali iz generalskog zbora i to je jedan veliki skandal na kojeg premijer Plenković cinički šuti. A možda i nekako u tom žaru, u tom danu, jer imamo svakodnevno i ta pripetavanja i žustre rasprave. Neću reći, ne opravdavam ga, niti sam njegov odvjetnik. Možda mu je izletjelo, neću reći da su ga novinari krivo interpretirali, jer je jasno što je rekao, ali možda da je formulirao nešto ili tu izjavu, a da možda nije niti pomislio na ovo o čemu sada vi govorite, danas generalski zbor i na što su već oporbene stranke reagirali. Dakle, ne umanjujem tu izjavu da me krivo ne razumijete. To je jedna situacija koju treba, ako može uopće opravdati. On ima svašta drugo još da opravda pred hrvatskim biračima, od svojih naklonjenosti prema bivšim predsjednicima, prema ljudima koji dolaze ili su skloni mindsetu ili idejama koje se povezuju sa bivšom državom. Ali dobro, a je li vama u redu i u skladu sa nekim normama, pa i u krajnjoj liniji i ovlastima predsjednika da evo u 2 navrata glavnom, dakle, čelnom čovjeku Oružanih snaga Republike Hrvatske, da predsjednik Milanović, dakle gospodinu Kundudu, zabrani dolazak i na saborski odbor i sada na izlaganje visokog časnika NATO-a protekli tjedan? Ja osobno smatram da je to skandalozna odluka predsjednika Milanovića i mislim da je general Kundit u jako, jako teškoj i nezavidnoj situaciji. Mi smo malo pogledali Zakon o obrani i tamo eksplicitno stoji da se u brojnim ili gotovo svim situacijama predsjednik države u vojnim pitanjima mora usuglasiti sa predsjednikom vlade, osim u slučajevima, tada direktno zapovijeda vojnom vrhu, u slučaju ratnih situacija. Pa Hrvatska ipak nije u ratu, a predsjednik Milanović... Predsjednik može reći ispred svoga ureda da Hrvatska sa međunarodnom vojnom misijom NSAT-u kolidira sa vojnom opasnošću ili sudjelovanjem, kao i što je sam rekao, izravno u sukobu na istoku Europe. To su stvari u kojima je on dužan se konzultirati i donositi zajedničke odluke sa predsjednikom vlade. I upravo je to pokazatelj njihovog prkosa, njihovog neodgovornog ponašanja, neprimjerene komunikacije, gdje oni čak i jednog Borisa Rugea ne shvaćaju dovoljno ozbiljno. Predsjednik Milanović ga nije primio. To su skandalozne stvari. A Hrvatska kao članica NATO-a mora ispunjavati svoje dužnosti do granice koje ih je
potpisala. Pozdravljate li ulaganje u modernizaciju Hrvatske vojske, kupnju novih tenkova Leopard, cijena po komadu 25 milijuna eura, to je sada kao sporno? Za mene to uopće nije sporno. Mislim da Hrvatska treba ulagati u svoju vojnu opremu i to nas drži na površini u odnosu na sve druge zemlje i u našem okruženju i općenito. Vidimo kakve se situacije događaju, da su Sjevernokorejci već uključeni u borbe sa ruske strane i tako dalje. Jedna je stvar s kojom se ja ne slažem, a to je da se naši sadašnji tenkovi šalju u Ukrajinu prije nego što smo mi počeli dobivati Leoparde. Mislim da je ostavljanje Hrvatske u situaciji da nema dovoljno svojih tenkova u svakom trenutku vrlo opasna i neozbiljna. Prihvaćate li crveni tepih Milanoviću ispred MORH-a prije neki dan? To je još jedan pokazatelj njegove bahatosti i jednog nonšalantnog odnosa prema cijeloj Hrvatskoj i svima nama kroz ovo razdoblje. Aktualni predsjednik Milanović nema niti jedan jedini rezultat kojim bi se mogao pred građanstvom pohvaliti u ovih 5 godina. Prema tome ne može ništa niti nuditi za narednih 5 godina. Jedino što može privlačiti pažnju medija da je 12 puta na dan u svim dnevnicima i emisijama ovakvim smiješnim situacijama. Po čemu ste različiti od protukandidatkinja Selak Raspudić i Ivane Kekin ako ćemo govoriti o ženskim kandidatkinjama? Od kandidatkinje Ivane Kekin se razlikujem u cijelosti. Ona je pripadnica potpuno lijeve, ekstremno lijeve grupacije. Dakle, tu je situacija potpuno jasna. Što se tiče kandidatkinje Selak Raspudić, evo ona je sad imala jednu nezgodnu situaciju sa tim svojim vozilom koje je parkirano na invalidska mjesta. Znamo svi, budimo pošteni, da ona nije za tu situaciju kriva. Međutim, njeno je vozilo bilo parkirano na invalidskim mjestima. I tu se može povući određena paralela jer gospođa Selak Raspudić nije invalid. Tako se isto tako nju trpa u neko desno biračko tijelo kojem ona u biti ne spada, ona je predstavnik potpune sredine. Mislite li da Milanović ima prednost koju nitko ne može ugroziti? Po anketama u krajnjoj liniji. Pratimo mi naravno i ankete, ali ja uopće ne tvrdim da će Milanović samim time doći u drugi krug. Ja vjerujem da bi se u drugom krugu mogla naći 2 potpuno druga kandidata i da je Milanović to zaslužio svojim neradom i radom na štetu Hrvatske. Zanimljiva konstatacija. Mislite li da je glasačima u Hrvatskoj za bilo koje izbore važno gdje je tko bio 1991. i koliko se time može manipulirati? Mislim da je jako važno gdje je tko bio 1991. godine i mislim da se time uopće niti ne može previše manipulirati zato što su to vrlo provjerljivi i jasni podaci. 1991. je bila prekretnica i tko je kako živio ili imao neke svjetonazore prije toga, to mu je bila prilika da pređe na pravu stranu povijesti, da se deklarira ili za Hrvatsku ili za Jugoslaviju. Ja osobno sam 90. godine rodila svoje 3. dijete, 91. 4. kasnije sam imala još jedno dijete. U Petrovoj bolnici, u podrumu, u skloništu sa tragovima voska po podu, dakle ponekad je bilo i bez struje, ali to je bio moj osobni doprinos. A svatko može reći za sebe, koji je dovoljno star, naravno i rođen nakon prije tog vremena, gdje je bio, što je radio, kako je razmišljao i na koju stranu se opredijelio. Postoji li tema ili tema koja u predsjedničkoj kampanji može po vama napraviti preokret i u prvi plan izbaciti neke kandidate koje ankete ne drže kao favorite? Može. To je zalaganje za hrvatski puni suverenitet, za kroatiziranje hrvatskog društva kroz institucije, kroz otklon od jugoslavenizma, mentalnog jugoslavenizma koji vlada kod nas, kroz zalaganje za ideje koje se protive rodnoj ideologiji i za gospodarski rast i demografski oporavak Hrvatske. To su ključne stvari na kojima će birači donositi svoje odluke o tome za koga će glasati. I nakon predsjedničke utrke, kako god ona završila, namjeravate li ostati u politici ili ne? Na Pantovčaku. Isključivo.